Dobar dan, dragi ljudi dobre volje iz čitavog svijeta. Dobrodošli u Crnoj Gori. Evo, ja se ovdje nalazim u mojem predivnom dvorištu. Evo vidite, došli su gosti iz Švedske, iz Rusije, pa ih je malo zainteresovalo moj mali vrtić, pa sam danas pozvao ovdje na piće, napravili ručak i tako smo se malo počastili i sada ću da im pokažem još jednu vrlo malu stvar, u stvari to je velika, odakle se ja napajam sa pozitivnom energijom. Moto za dobar, zdrav život je živjeti jednostavnim životom, visoko razmišljati i vjerovati u čuda. Ko to zna, ko zna to da se uhvati u koštac sa tim, on će biti zdrav ko drijen, zdrav ko čelik, ko zlato, sve će mu cvetati, sve će biti uspješno. Tako, dragi prijatelji, a sad ću da vam pokažem jednu moju moć. Posjedujem magičnu energiju koju sam dobio direktno sa jednim darom iz Jordanske rijeke, jedna čudo neviđeno i ja uz tu pomoć dobijam još dodatnu energiju. Sad ću vam pokažem ovdje, malo ću se dodatno puniti malo sa suncem energije i automatski dobijat ću energiju plus iz prirode. Sad ću da vam pokažem, ovo je jedan specijalni kamen, specijalni kristalni kamen koji je izvađen iz rijeke Jordana gdje je kršćen Isus Hrist i ona daje meni energiju, daje svim ljudima koji vide i koji imaju osjećaj bilo kakvu sliku. Sad ću vam ja to malo demonstrirati. Evo, pogledajte. Sad ću da vam okrene, vidite kako on svijetli, ali molim vas, ovo niko ne smije osim mojih sina da u ruku takne. Evo, pogledajte, tu se prelivaju boje zlatne. To je čudo neviđeno. Daj jedan po jedan, ja stavim ovdje i dodajem. Ništa tu nema ni magneta, ovo je zlato i srebro. Evo, samo da vam pokažem, napunio se s energije. Da li će to, ja mislim da će da uspije. Jedan po jedan. Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Veliki pozdrav svim dobrim ljudima na planeti zemaljskoj i svim drugim planetama na svijetu. Živjeli! Slobodan Radulović, Topliški put 36, Budva, Crna Gora. Hvala vam na svemu, doviđenja. Evo, bez nikakvog magneta, bez nikakvog. Hvala asistentkinju, da pozdravim. Hvala. Pa evo, dragi prijatelji, da vam pokažem malo izbliža, da razjasnim, jer ovdje ima mnogi stvari koje su nerazumljive, a da imate problem. Prvo, kad dođete, dočeka vas jorgovan. To je najljepši cvijet koji rađa, a on još nije problem. Pa onda imamo maslinu. Ovo je čudna maslina koja daje energiju ljudima. Dovoljno, ne da jedete, nego samo da je ovako protrljate i kupite se pozitivne energije. Ali ako imate lošu energiju, ostaje ovdje. Znači, samo uzmete ovdje, protrljajte i jednu molitvu, Bože moj, i energija ostaje. Idemo dalje, vidite, ovdje imamo lovru stosu, vidiš ove smokve, imamo kajsiju ovdje, vidite. Imamo tu kajsiju koja će uskoro da procveta, ovdje imamo krušku, ovdje imamo cvijeće, ovdje breskva, tamo se nalazi jabuka, tamo su šljive iza. Sada vam pokažem ovdje, vidite ovdje, na ulazu postavio sam solarnu umjetnost, imam sunce preko dana, noću solarno. Čitav ovaj red, tako da isto to pomaže. Prvo, kao umjetnik, mene se sviđa ta boja. Vidite, ovdje se zastupljena bijela i plava boja. To je boja mora, boja neba, što priliči ovdje o primorju, a to niko nema. Ja sam stavio tu lijepu boju. Da sam ja ovo počeo da radim prije 10 godina, ja nisam znao šta radim. Ovo je bilo jedno brdo ovdje. Ja sam to sve sam kopao, raskopavao i vidite,
za 2-3 godine sve sam radio, što kaže jedan metafizičar Rus, ja sam radio, nisam znao šta radi, nego to je Bog radio. Evo, sad ćete da vidite što je najinteresantnije. Ja sam pronašao tome ovih 12, vidite ovdje, kamena koji su kresani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To su za mene 12 apostola. Da vam pokažem ovdje prvi koji se nalazi na udaru. Tu je Arhangelo, sveti, to je Eva, ovo je Adam. Eva, Adam. Iako se ljube. A ovdje se pokazao bijeli anđeo. Bijeli anđeo, vidite, sam se to ucrtao. Ovo sam ja dodao, tako da to označava porodak svijeti i ovo i ono. Imamo ovdje Crnogorca, vidite ovdje. Sad je bio ovako, pa pola leđa mu nestalo od ratova, mnogo se mučio, mnogo se tako razumije. Vidite gore, to su vam ovi apostoli. Ovdje ima jedan obojan, to je greškom. Apostoli, jedan je bio falš, on je bio neistinit i on je odao Isusa. Ja ne znam koji je, ali pretpostavljam da je onaj gdje je ona farba, ova farba, možda, ali nisam siguran. Ne. I onda ja, radeći dalje, došao sam na ideju, imao sam jedan stari frižider i on nije radio, ja sam izvadio motor od frižidera, ovo je neko bacio i ja sam napravio jednu skulpturu, razumijete, prvo skulpturu, odakle se napaja, sve je povezano sa kamenom, to je sunce i dobijam energiju sunčanu. Naknadno imam, što još lijepo vidjeti, imam ovdje zastave, to je univerzalna zastava stare Crne Gore, Srbije, Rusije, Holandije, Francuske, imam i islamskih zemalja. Za mene su svi ljudi na svijetu braća i sestre. Ovdje je jedan isto ventilator koji je crkao, a ja sam zaštitnik čiste prirode i od onog što se baca, to može sve da se iskoristi i da se napravi novi život, da mu se da novi duh. Tako i ovaj se ventilator kad une vjetar okreće lijevo, desno i rashlađuje. Evo vidite ovdje. On se tu okreće lijevo, desno i ovaj se ovdje okreće. Tako da, eto, imam efekta. Ovo me smiruje kad tamo sjedim i ako neko dođe. Donio sam iz Njemačke ovu kosu. Hoćete vjerovati ili ne, ja sam je vario jer nisi imao drugih aparata. I ugradio sam je tu, ovdje se nalazi jedna grebulja, ovdje kosijer, ovdje ovo, a što je najinteresnije, tu se nalazi, ovo sam prvo stavio, ovo je Crnogorac sa druge planete. Jeste razumijeli? Crnogorac, sav iskrivljen, muke imao, borio se, ratovao, ginuo, ali danas je došlo vrijeme sa srećom, evo ja sam namijenio njega. I u drugom smislu, što reče jedan Rus, jedan metafizičar, da je ovdje se nalazi magični doktori. Oni pregledaju ovdje sve ljude koji prolaze, koga pozove. Ako je dobre volje, on će doći. Ako nije dobre volje, ne misli mi dobro, on nema šansi da uđe kod mene. Tako mi je rekao, ja u to vjerujem. Pa je tako. Ovdje je bio jedan prljavi zid, vidite, neka rđava farba. Pa pošto ovdje malo se vodi računa o tome, ja sam došao na ideju sa malim parama, lijepo sam ovo sanirao, stavio farbe i da ne bi ja išao u crkvu. Mene je crkva svugdje, u kući, napolje, na svakom mjestu. I tu gdje sam god, ja se molim Bogu. Evo vidite, ovdje sam naslikao Isusa Hrista, sjenka, to je prava molitva. Molitva ima, ljudi kažu ovako, ali prava molitva, to samo 4 čovjeka na svijetu znaju, ovo je prava molitva. I am very young. I am 75. 75. 75, ja. Вы выглядите гораздо моложе. Pa znate kako, ja sam se pozabavio malo sa tim, imam dosta saznanja od specijalnih pisaca, čudotvoraca, samo sam njih pratio, a da vam pravo kažem, prije 20 godina ja sam izgledao mnogo stariji, imao sam razne udare, teškoće, bolesti, ali to je sve pošlo ko sa vjetrom pizane. Zahvaljujući mojoj promjeni, mojoj disciplini i novim saznanjima. Evo, sad ću ti vam pokažem šta je ovo značio, šta sam napravio. Vidite ovo. Vrlo jednostavno. Kad ja pomažem mojim ljudima prije koji imaju slabosti, ja im samo kažem ovdje. I kažem im,
sve što se sakupilo u vama da ne valja i zlo, neka ide sa vodom. I ja to tresnem i tako. Evo pogledajte, sve što se sakupilo u vas da ne valja i zlo, neka ode sa vodom. To je prvo najosnovnije. Drugo, znači počeo sam se baviti metafizikom. Odavno objasnim i to kako imao sam ovdje kal. Bio sam kod specijaliste, to je boljelo mjesecima, godinama, injekcije, to nije pomagalo. Poslije se imao pluća. Pluća su bila razorena, počele da crne, da pušio se, imao sam 7 fajfi, 7 lula sam imao i još 2 paklice cigarete sam pušio. I jedanput sam prestao preko noći da ne pušim. Došao sam nakon pola godine kod doktora, kod specijaliste, sve je očišćeno. Prije 4-5 godina imao sam neki slučajeve sa koljenom, ali imao sam jedan veliki problem. Na jedno specijalno ispitivanje ustanovljeno je da sam pozitivan. I to mi je bilo toliko zabrinulo, znate što znači biti imao sam toliki strah, ali ja sam se uhvatio u koštac, moje saznanje, i ja sam to uspio da pobijedim. Kad sam išao sljedeće godine na kontrolu, mene je doktor specijalista rekao, pravili, ovo je nestalo. Ja sam rekao, kako je došlo, tako je otišlo. On kaže, jeli. I onda, malo prije vam sam pokazao sa onim magnetima i ja pitam doktora, šta rekao da, jer ja smijem ovo i dalje da radim, ja imam neku čudnovatu moć ovdje, privlači i sve. On kaže, to još nijesam u životu vidio. A ti bi najbolje bilo da radiš u cirkusu. Rekao, neću da radim u cirkusu, ali imam, je li to još bolje da ne radiš, ali ja to uspješno obavljam i tako. I znači, kao što sam rekao, to je onaj moto. Živim jednostavnim životom, visoko razmišljam i vjerujem u čuda. Da vam pravo kažem, to je živa istina. I idem svaki dan, za mene bolest kao bolest ne postoji, to je slabost. Čovjek nikad ne stari, čovjek je sve mlađi i mlađi sa tim mislima, sa tim molitvama i čovjek nema nikakvih problema. Nemam ih ja. Nikakve tablete ne pijem godinama, niti mi trebaju, niti će mi trebati. Uživam u suncu, u prirodi, sa dobrim ljudima, dobre volje i zadovoljan sa svim. To je moj motiv. Da vam objasnim, ovo je moja prva slika koju sam napravio 1997. godine. Vidite, piramida. Ova vrijedi preko $5.000, to mi je procijenio jedan ruski umjetnik koji se bavi umjetnosti i metafizičar. Ali to ja neću da prodajem, nego imam u planu ovdje da napravim ovog ljeta izložbe. To će da bude slobodna zona, slobodna, da ljudi mogu da vide moje radove. Moji su radovi se zasnivaju, ja sam samouki slikar, nisam školovani, ja sam to sve sam izmislio. Moje se slike nazivaju, svuda se nalaze ugrađena staklo, ogledala. To je svjetlost. I njemački kritičari su moju izložbu, kad sam je prvu napravio u Njemačku, dali naslov da je to solarna umjetnost. To je nešto visočije, ali one ne znaju da li će to da ima budućnost ili ne. Ovo je sve bilo sakranjeno. Ko što rade vajari, drvo oživljaju, koje je polomljeno, slomljeno, a ja sam to sakupljao i sve sam to lijepo ugradio, dodao još boje i oživio i dao jedan novi duh. I imam u planu da ovog ljeta pravim izložbe ovdje na slobodnom u prirodi. Evo vidite, ovdje isto jedno moj prijatelj, književnik, napisao jednu knjigu Korak ispred sebe. Molitva, samo mojim neprijateljima Bože pomozi, makar ih razumi, pa tek onda mene malo. Podaj Bože dok se može. To je i moj moto. Evo vidite kako se ja to lijepo ovdje ugradio i dodao sunce i svjetlost. Ovdje vidite, ovdje sam napravio jednu isto pokretnu, ovdje se nalazi jedan ugrađen stari tranzitor, hvali baterija, ovdje se upali, imate muziku i sliku i da uživate. Ovdje je jedna slika koju se ugradio i napravio sliku, vidite. Ovdje se je zalijepio, to se je slikao, manastir Rostov, svijeta. I ovdje se stavio vreću staru koja je otpad i to sam napravio, evo vidite, 98. Radulović. Sve biljke trebaju da se 2 puta godišnje štite od štetočinja i da se kreće ovdje do sredine. Onda zaštite onda za zdravlje voćaka i svega. To ja svake godine po 2 puta krećim, im lijepo izgleda
fantazija, slaže se sa svime i ujedno sam ja njihov doktor, ne? Ja. Jelo, imam kupus, kraut, imam, tamo je posađen luk, paradajz, paprika, sve dolazi. Imam sve vrste voćaka, imam raznih vrsta grožđa, imam slobodu, imam mir, mogu da idem tamo, da legnem, a imam u planu i ovdje da napravim jedan krevet i kad dođu turisti i onda on neće moći da nađe smještaj, nema gdje da spava. Ja ću da primim ovdje kod mene, ima vodu besplatnu, tamo ću da napravim toalete i dobije doručak kod mene. Za 2 osobe, ne. Besplatno kod mene. Pa bio je malo trnovit put i Njemačka, ali nisu bili veliki uspjesi, a da vam pravo kažem, najveći mi uspjeh što sam u Crnoj Gori došao nakon 44 godine provedene, jer sam imao toliko lomova, toliko padova, a ostao sam na noge, ostao sam živ, sve moje bogatstvo je ovdje, tu u mojem srcu i mojem sinu. I želim svakom čovjeku da se pomalo pozabavi ako ima nekih poteškoća ili ako ih ima. Razumijem se dosta u metafiziku, pomažem mojim poznanicima, mojim dobrim prijateljima, ali ja o tome mnogo ne pričam drugim ljudima, jer nemam povjerenja u njih, one odmah će to da izigravaju ovo, ali želim svima sve najbolje, čitavoj zemlji i svim dobrim ljudima i na drugim planetama ako treba. I postoje. Evo, sad ćemo mi pokazati jedan mali eksperiment. Jeste, evo, sedite ovdje, osjeća se danas malo problema ili imaš malo, tako, ja. Dobro, ajde, evo onda evo, izvoli ovdje, sjedi ovdje i malo nasloni se tu glavu slobodno do kraja. Još do kraja, nasloni slobodno se nasloni slobodno. I mi ćemo da budemo tamo, ni o čemu ne razmišljaj, pusti mozak i um na mirovanje. Sad ne ometamo zbog koncentracije. Sad ćemo napraviti pauzu. Hvala. Kratko pitanje, ustani. Ali iskreno, da li si osjetila neku promjenu? Ali to da bude iskreno. Nema ovdje dogovora, nema ništa. Трудно объяснить. How to explain? Kao neku energiju, kao nešto ti se pobudilo. Osjetila si neku energiju. Hvala ti na asistenciji. Još jedan put zahvaljujem i tebe, gospodine Ines. Srećno. Pozdrav iz Crne Gore. Doviđenja.